za skrivanje možete upoznati ovogodišnju dobitnicu pjesničke nagrade Simujević, Nedu Mirandu Blažević. Susret počinje u knjižnici i čitaonici Bogdana Obradovića u Zagrebu za nešto više od jednoga sata, a sa nagrađenom autoristom upoznat će vas Stejce Dajević. Sutra svoju novu zbirku priča Bog neće pomoći Marka Pogačara možete evo doći u zagrebački kafe u Dvorištu gdje će biti predstavljanje knjige ovog autora. A promocija novog romana Marijane Perinić, Šaka suda, Brica smija, održat će se sutra u 20 sati u zagrebačkom klubu Katermin. Sad smo govorili o projektu VVZ-a Hrvatski pisci na stranju jezicima. Predstavljanje projekta bit će u srijedu 11. srpnja u knjižnici čitaonici Bogdana Obradovića 13. Evo još informacije da je u nakladi AGM-a tiskan leksikon hrvatskih književnih kritičara koji portretira točno 101 kritičara. Autor knjiga predstavila je Žepu biblioteku Veličina je pisna i točka u kojoj za ovo ljeto možete pronaći njihove hitove u doista Žepnom obliku koji, kako kaže nakladnik, neće dodatno opteretiti vaše torbe, ali ni vaše ročenice.